Zadaća je svakoga od nas danas da se bori da ostane u pravoj vjeri, znači da bude pravovjeran. To na prvi pogled može izgledati zadatak prezahtjevan, međutim imamo sva sredstva koja su nam potrebna. Prije svega imamo katekizam Katoličke crkve, imamo Sveto pismo, to je svakome dostupno. Znači tu je naša vjera sadržana i sve ono što odstupa od toga što nalazimo u objavi i u katekizmu Katoličke crkve, znači izlazi iz okvira vjere i spada ili u krivo vjerje ili u nešto drugo što nema veze s vjerom. Tako da je važno da mi danas razlučujemo sami, a da se ne pouzdamo u ove krilatice koje se koriste Duh Sveti vodi crkvu. Duh Sveti vodi crkvu, to je istina, ali traži da mi koristimo svoj razum i da onda razlučujemo ono što primamo. I one stvari koje nisu u skladu s objavom i sa podlogom vjere ne dolaze od Duha Svetoga, nego dolaze od nekog drugog duha. Ili od samog čovjeka, ili od zlog duha. Tako da je to vrlo važno razlučivati, a ne da mi zloupotrebljavamo Duha Svetoga, da pod krinkom Duha Svetoga podvaljujemo hereze i krivovjera, jer to je onda nešto da se kada se u ime Duha Svetoga ruši crkva. Znači, to je zadaća je vjernika da jednostavno budu kadri to prepoznat. A to je ono što su i naše bake imale onaj sensus fidei, osjećaj za vjeru, da su mogli znači, prepoznat kad netko govori u skladu sa pologom vjere, u skladu sa objavom, a kad odstupa od toga. I ljudi koji su, evo, izgledaju daleko od vjere, znaju prepoznat kad neko onome što govori, govori to s vjerom, a kad govori bez vjere. Znači, mi nekad jednostavno možemo prepoznat iz onoga što čujemo, da li je to prazna riječ bez ikakvog pokrića u uvjerenju u životu, ili je to stvarno riječ koja se govori sa vjerom. I to je ona pomoć koju svaki vjernik ima, znači može na neki način osjetiti da li onaj koji govori ima vjere i da li govori s vjerom, a s druge strane ima razum po kojem može razlučivati da li je sadržaj sam u skladu sa objavom i sa podlogom vjere i na temelju toga se određivati prema toj osobi i onome što ta osoba govori. A onda uz to imamo i one i naučitelje crkve, dakle svece koji su proglašeni naučiteljima crkve. Oni su, dakle, ne samo da su bili sveti, nego su od Boga dobili dodatni dar da mogu drugima prenositi zdrav nauk. Znači, tu možemo imati puno povjerenja. Ne treba gubiti vrijeme niti snagu oko modernih filozofa koji su dvojbeni ili su zašli već u hereze, da se mi sad tu ulazimo i tražimo gdje su oni pogriješili. Idemo na ono što je sigurno. Ako mi proučavamo klasike kršćanstva koji dolazu od otaca, od naučitelja crkve, i tu ne možemo pogriješiti, ili ono što su pisali sveci. Tu je, dakle, sigurna, zdrava hrana i imamo cijele biblioteke. Jedan život će nam biti malo da to sve prođemo. Znači, koristimo ono što smo sigurni, a nemojmo gubiti vrijeme u duhovnoj pornografiji. Evo.